E sada, kada je kampanja bila pred kraj, imali smo završni skup, veliki skup u Zadru i prije toga sam razgovarala sa pukovnikom Arbanasom Lipim i on mi je rekao jednu rečenicu koja mi se jako urezala u savjest, u pamćenje, u dušu, u sve. On je rekao, politika mijenja čovjeka. Ja sam već htjela nešto reći, a on je nastavio. Kaže, ali ako je čovjek sa stavom i s karakterom, onda on mijenja politiku.